Rast interesa za zlato vidljiv je na globalnoj razini, a iako Hrvatska još uvijek zaostaje za razvijenim tržištima poput Austrije i Njemačke, u kojima gotovo svaka obitelj ima nekakvu ušteđevinu u zlatu, Hrvati posljednjih godina pokazuju sve veći interes za ulaganje u žuti metal, osobito u posljednje 2 do 3 godine. Prošle su godine Hrvati na investicijsko zlato potrošili više od 350 milijuna eura, u odnosu na 50 milijuna 6 godina ranije. Pretpostavlja se da bi Hrvati u 2025. godini mogli kupiti investicijsko zlato u vrijednosti od čak 1 milijardu eura. To znači da Hrvati prepoznaju zlato kao stabilnu i dugoročnu investiciju. Razlog za povećan interes za investicijskim zlatom su veća financijska pismenost građana i spremnost na alternativne oblike ulaganja, ali i potencijalno niske kamate na bankovnu štednju i obveznice. S druge strane, nekretnine postaju sve nedostižnije investicije zbog visoke cijene kvadrata, dok je zlato moguće kupiti u poenima od 1 grama do 1 kg. Dodatna prednost ulaganja u zlato u odnosu na nekretnine je to što je investicijsko zlato oslobođeno plaćanja svih vrsta poreza, što kod nekretnina nije slučaj. Također, stupanjem na snagu novog poreza na nekretnine početkom godine, zlato je ulagačima postalo još primamljivije. Ako se aktualni trendovi nastave, 2025. godina mogla bi biti povijesna za hrvatsko tržište plemenitih metala.